O temama o kojima se rijetko priča, a o kojima je bitno govoriti. O žrtvama obiteljskog, partnerskog, seksualnog i drugih oblika nasilja. Emisiju SOS vode zaposlenice udruge SOS Rijeka, a poslušati je možete svake srijede u podne na valovima Radio Rože. Za društvo koje progovara o važnim temama. Što se tiče udruge SOS Rijeka, Centar za nenasilje i ljudska prava, naša primarna djelatnost je savjetovalište za žrtve obiteljskog, partnerskog i seksualnog nasilja. Jedna od dražih aktivnosti u posljednjih pola godine otprilike mog rada u udruzi jest upravo stvaranje emisije SOS na Radio Roži. Baš je onako povlastica imati mogućnost razgovarati sa ljudima iz sektora o temama koje su mi i privatno i poslovno važne ovako u javnom prostoru i odašiljati na taj način kroz projekt Odašiljač teme za koje mislim da su stvarno jako važne. Mogu reći dva odgovora. Zašto Radio Roža? Prvi odgovor je zato što se kao udruge SOS Rijeka i Rirok surađuju stvarno već godinama na tako uvijek zanimljivim i različitim projektima. Sva što smo radili u zadnjih jedno pet i više, skoro 10 godina, uvijek neke projekte koji na zanimljivi način spajaju ono što mi radimo, znači borbu protiv nasilja, odnosno pružanje podrške žrtvama nasilja i ono što Rirok najbolje radi, a to je kultura, odnosno alternativna kultura. Ali ja zapravo kao dijete Palaha nema veće sreće za mene nego opet provoditi dane u prostorijama oko Palaha i u Palahu. Tako da definitivno ovaj projekt, znači nismo ga mogli odbiti, čak i da su cure htjele, nisu smjele. Odašiljemo važne teme.